Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobro nam došli u našu mozaičnu emisiju kanala RI Planet 3. Ja sam Dolores Lahopauliš i bit ću vaša današnja voditeljica kroz ovih 45 minuta emisije u kojoj sam vam nekako pripremila, ja se nadam kako su i meni, da će biti i vama zanimljivi gosti. Naime, vidjeli smo se u petak kada smo ugostili članice iz Klape Kastav koji su se vratili sa srebrom iz Švedske. Pa evo, upravo prilike da nekako danas nastavimo jednu sličnu priču, također je riječ o srebru, ali su ovdje nama članice, dakle, ženskog zbora kulturno-umjetničkog društva Učka Matulji, koje je predstavljao, dakle, Hrvatsku na četvrtim europskim zborskim igrama u Švedskoj u kategoriji europskih prvaka. S nama su Doris Stanić, predsjednica kulturno-umjetničkog društva Učka Matulji, i Aleksandra Jambreg Monjac, članica zbora. Srdačan pozdrav i dobro nam došle. Dobro večer. I čestitam prije svega. Hvala puno. Hvala. Evo, lijepo je primiti ovako lijepe vijesti koje nam stižu. Dakle, lijepo ste nas predstavili na ovom natjecanju. Pa može evo, za početak da kažete i što ste to izveli, s čime ste očarali žiri? Pa evo, za razliku od naših kolegica iz Klape Kastav koje su predstavile svoju zemlju u najboljem mogućem svjetlu, znači u folkloru koja je vrlo jaka i zahtjevna kategorija. Mi smo prijavile znači, kategoriju komornih zborova i vokalnih ansambla i tu smo predstavile isto najbolje što smo mogle. Smo se predstavile sa 4 skladbe gdje smo pokazale i dio folklora, tako da smo otpjevale Podučkun od Ronjgova, Ivana Matetića Ronjgova i Ćaće moj. Isto tako Ivana Matetića Ronjgova, duo Serafin, Thomas Louis de Victoria, znači to je jedna onako više duhovna skladba, i Jabberwocky, Ron Jeffers, to je onaj jedan američki tip, ovaj, jedne, teško je opisati kako ta skladba zvuči, ali jedna vrlo dinamična i zahtjevna pjesma za koju treba puno energije, puna ritma, i eto, uspjele smo sebe pokazati, ja mislim, najbolje što smo mogli. I to ste vrlo uspješno napravile. Naime, tamo se natjecalo 129 zborova u 10 kategorija iz 36 zemalja, Europe i ostalog, dakle, svijeta. Ovo je prvi rezultat postignut u povijesti, kažete, društva, dakle, na toj razini zborskog natjecanja. Tako je. Prvi put smo se odvažili. Mislim, to su... Do sad imamo dosta iskustva. Mi smo, znači, pred 2 godine točno u isto vrijeme. I bili ste ovdje kod nas u studiju. Da, da. Ovaj, se isto proslavili sa Grand Prix u svojoj kategoriji folklora u Rusiji, u Sankt Petersburgu. To nas je ohrabrilo i onda smo nadalje, znači, krenuli u neke nove avanture, ja to znam tako reći. Pa smo bili u Grčkoj i doma isto tu po nekim natjecanjima. I eto, ti dobri rezultati su nas potakli da se prijavimo i na taj nivo natjecanja koji se u ovoj kategoriji europskih prvaka ipak tretira kao nešto još korak dalje, mislim još malo zahtjevnije, tako da su i ocjene primjerene toj kategoriji. Jer u tom natjecanju, znači, postoje 3 razine natjecanja. Open competition, znači otvorenog tipa gdje se svi mogu prijaviti, koji ne moraju biti nekakvi nositelji Grand Prix nagrada ili evropski prvaci u svojoj kategoriji, onda ova druga razina gdje smo se mi prijavili, i Grand Prix competition gdje su se prijavili evo i naše kastavke, znači koje su već osvajale Grand Prix prijašnjih godina. Samo natjecanje bilo je, dakle, od 7. do 10. kolovoza. Prilika je bila i imati svoj samostalni koncert. Da. Gdje ste ga imali? Kako je to izgledalo? Što ste tamo sve imali prilike izvesti? To je bilo na jednom trgu otvorenom. Pozornica je bila velika, još smo se mi šalili da su nas to, da smo pred grupa Rolling Stonesima. To je bilo ogroman trg, ogromna pozornica, prekrasno. I tamo smo se predstavili sa malo ležernim repertoarom, uvijek dio našeg folklora, nešto zabavne muzike, ne znam, partirona, ranča, evo, tako da, malo raznovrsnije od onog što smo predstavili na natjecanju.
Ali osim što ste pjevali na koncertu, pjevali ste svakdje gdje ste se našle, pa tako i na aerodromu. Zahvaljujući što ste nam ustupili tu snimku, možemo i podijeliti s našim gledateljima kako to zvuči, gdje ste pjevali, točno na kojem aerodromu? U Frankfurtu. U Frankfurtu. Da. I vidim da je bilo oni koji su se zaustavili i pozorno slušali. Pa ajmo mi malo to čuti, kako zvučite. Divna akustična jedna kupola je bila i eto, to smo iskoristili. Dakle, možemo i malo i pričati, evo bit će to u pozadini. Koliko vas u stvari ima? Koliko je učkarica? 19. 19, a na natjecanju vas je bilo? 19. Znači, svi ste bili na natjecanju. Da. Kako je i to iskustvo biti odlazak na jedno ovako europsko značajno natjecanje, gdje možda nitko za vas nije ni čuo i sada, evo, pojavile ste se i odmah pomele konkurencije, što bi se reklo? Pa uvijek je tu puno priprema prije. Moramo isto tako reći da je vaš umjetnički voditelj Saša Matovina. Tako je, Saša Matovina. Kog pozdravljamo. Tako da uvijek je to Ćao. Puno. Da. On je sad na godišnjem. Da, da, rekao je da je on. Dok mi neki radimo. Mi smo ga zvali da dođe, ali odmah je rekao idem na godišnji. Da, dobro, da, da. Zasluženo. Da. Uvijek je to puno, puno prije. Osim što se priprema glazbe, repertoar, puno organizacije prije. Dok se prikupi sve nešto što se mora prikupiti, organizirati, tako da puno je tu truda uloženo pjevačkog, a i onda taj dio organizacije koji treba napraviti da bi se moglo ići. Kako su biti da i te dojmovi evo, koje ste ponijeli? Naravno, kad je u pitanju pobjeda, sasvim su drugačije emocije, ali ono sve ukupno. Kako bi ocijenili ovaj odlazak na ovo putovanje? Pa, mislim, meni prvenstveno je jako drago, mi smo već stekli, moram napomenuti, neku određenu sigurnost. Znači, bez toga vi nemate šta aplicirati na takva natjecanja. Morate imati dovoljno samopouzdanja, ali isto tako uvijek tu postoji onaj ali i ako. Međutim, ako se i događaju prilikom, tijekom tih priprema nekakvi možda i mali, kako bi rekla, neke ležernosti koje možda nisu primjerene, jer sad to treba ozbiljno doraditi i tako dalje, ali nekako sve mi pred kraj osjećamo to, toliko volimo tu učku da se ujedinimo u toj namjeri da to čim bolje zvuči. Mi dajemo svaka 100% sebe. I to je ta zajednička ljubav prema pjesmi, ali i prema nama samima. To je interakcija između nas samih. Mi smo sve različite. I po godinama starosti, i po karakterima, ali mi se sve u stvari jako volimo. I to je uvijek ključ uspjeha. Ako nema jedinstva, onda nema ni zajedničke snage, niti moći da ti to nešto izneseš, što je toliko važno i bitno. Tako da svaka ta putovanja u biti još više zbliže ljude. Ovakvi problemi, recimo, koji se mogu usput dogoditi, da ne znam, neko ostane bez novčanika ili se nešto dogodi, opet povežu te ljude i opet im pomažu. Mislim, uvijek se pomaže slabijem, uvijek se pazi na nekog možda više koji možda nije toliko spretan u nečemu i bodri se, naravno, svakoga, međusobno se svi bodrimo. Tako da to je divno, jedno divno druženje i veliki ponos što ti u tako velikom svijetu gdje je to, pazite, tamo je bilo otprilike, ne znam, 4000 izvođača. Vi kad vidite te zasjece, tu masu ljudi, tu dječicu koja iz Kine dođu, vi shvatite da ste vi jedan mali mrav u tom velikom svijetu glazbe koja u biti ujedini sve ljude. Nije bitno ko je i što je, odakle je, ali ti si ponosan, ti svoj dijelić svijeta predstaviš toj naciji velikoj, ne? Znači, to naše malo ča, mi gdje god možemo iznesemo van. I mislim da taj ponos koji onda u sebi imaš i na koncu te ocjene koje dobiješ, pokažu tebi koliko si vrijedan u tom velikom svijetu tako mali. To je nešto posebno. Ali već i obje imate puno staža. Da, u... da. Što se tiče pjevanja, koliko se ja barem sjećam, koliko da. Je već?
godina u... Pa joj, ja ni ne brojim više. U zboru. Onda će znat puno godina. Da. Puno, 32, ja sigurno. Da, ja imam 37 i s time da sam pauzirala 15. Onda možete misliti. Da, jako puno. Mogu reći samo da je Aleksandra Jambrek Monjac, ne znam, je li mama u stvari povukla u zbor ili što, je li mama pjeva u zboru? Je, mama pjeva, ali nas je sve, znači, mi smo svi krenuli. Onda je bio profesor glazbenog koji je osnovao isto naš zbor. Da. On je u stvari svaku pjevačice koje su bile dobre, onda je on to motivirao i tako se... I vrebao. Da. Dakle, direktno iz školskog zbora. Da, odmah. Uh-huh. Da. I eto, prilika je onda pozvati, možda ako tražite i nove glasove da vam se pridruže. Uvijek. Sad kad uvijek. Ste se ovako još ovako javno malo eksponirali, da kažete mi smo prave ženske, dođite, pridružite nam se. Da, kakve glasove biti očekujete? Trebate li evo sad posebno nešto? Pa nije ništa posebno. Nama su uvijek dobro došli odlični pjevači. Naravno, oni svi prolaze audiciju kod našeg maestra Saše Matovine. Evo, propozicija bi bila da ne bi voljeli da pjevačice bez iskustva nakon 50. godine dolaze u naš zbor. Upravo zato što smo se mi puno trudili da dođemo do ovog statusa i sad neko ko nema osnovno glazbeno obrazovanje ili nema iskustva uopće pjevačkog, ne mora sad imati nekako profesionalno bilo kako neko obrazovanja, ali da ima već nekog pjevačkog iskustva, se teže uklapa jer je taj repertoar puno zahtjevniji. I onda koči automatski, znate, sve drugo. Tako da mislim da to već svi više manje prepoznaju i znaju. Kogod voli pjevat, zna već procijeniti gdje mu je mjesto i gdje bi mogao doći. Tako da vrata su otvorena apsolutno svima koji će se rado priključiti. Od prvog soprana do drugog alta, da pače, vrlo rado. Obično to bude u 9. mjesecu kad se kreće u neku novu školsku godinu, kad se uči možda već i nekakav malo drugi repertuar, pa se onda neko stigne od početka učiti neke nove pjesme, pa mu je poslije i lakše. I još jedna stvar koja sad nema s tim konkretno veze, audicijama, htjela bi samo naglasiti da ubrzo imamo koncert. E pa, najavimo ga odmah. Eto, 25.8. imamo koncert u Amfiteatru u Matuljima i sve te potencijalne pjevačice neka dođu poslušati pa će se odmah tamo javiti k nama. I evo, pozivam sve, mislim da će to biti u 21 sat. 21, počinje sve programe. Počinje, da, kao sve ostale večeri. I najavit ću evo sada goste večeri, znači harmonikaški orkestar Niko Poles će nas zabavljat i Karla Pupis će isto nešto otpjevat solo, možda i u duetu, to ćemo još definirati, ali mislim da će biti jedna lijepa večer gdje ćemo se mi predstaviti isto s nekim stvarima koje smo izvodili. Izvodili. Nažalost, moramo završiti. Mi smo ostavili za kraj, evo da vas i malo bolje još čuju, spot koji ste napravili za pjesmu Oda zavičaju. To je autorska pjesma, dakle, koja je pisana isključivo za vaš zbor. Da. Ja pa samo par riječi možda o toj pjesmi. Tekst je napisala Senka Laginja, u glazbi je Aleksandar Valenčić i to je u stvari stvarno Oda zavičaju. I prekrasno, na prekrasnim lokacijama je sniman. Je, baš jedna lijepa razglednica i lijepa glazba i sve, evo. Da. Prilika će biti naravno da se vidimo ponovo u našem studiju, a za sada evo čestitke, odmorite se malo i vidimo se dakle na koncertu 25. kolovoza u Amfiteatru u Matuljima. Hvala. Puno hvala. Hvala lijepa.